posjećeniji internet mediji Tuzlanskog kantona. Tuzlanski.ba. Znači, pripreme su odrađene i odlično su prošle, bez ikakvih povreda. Znači, željno iščekujemo početak prvenstva. Idemo u subotu Lokomotivi u Mostar i naravno očekujem pobjedu, zapravo sigurna sam u pobjedu, vjerujem u ovu ekipu i vjerujem da će nastavak prvenstva biti dobar. Šta možete očekivati i kakav plasman do kraja sezone? Pa očekujem još bolji plasman nego do sada, znači trenutno smo četvrti i vjerujem da ćemo sigurno osvajati bolji plasman.